Najjače. Tako dok snimamo. Što smo pali? Nešto se kući, ovo malo se kući. Ko je to? Pa da. Je, molim. Molim? Onaj moj brojnić je već. Odmah, da. Čerbiš? Da. Koji su s nama ovdje večeras i koji još nisu stigli još u velikom broju, ali sigurno će doći. Lijepo vas pozdravljam ispred Katarskog kulturnog ljeta, ispred udruge Kanat, koja organizira evo po 18. put festival šakanske šansone. Postali smo punoljetni i unazad jedno 5 godina, ne znam sad točno, tamo 2015. smo krenuli sa jednim popratnim programom uz festival šansone, budući da umjetnici vrlo često eksperimentiraju i ne samo kao u onoj svojoj matičnoj umjetnosti kojom se bave, nego se nastoje malo proširiti vidike, pa imate puno primjera da glazbenici slikaju ili slikaju, pjevaju, bave se nekim drugim vidovima umjetnosti. No, u svakom slučaju, sadržajno smo htjeli obogatiti Chanson Fest i zapravo imati nekakav multimedijalni pristup umjetnosti i tu nam je uvelike pomogao naš prijatelj Igor Brešan i sa svojom galerijom Brešan iz Splita, budući da je Igor s nama puno provodio vremena i kao kantautor, uspješno nastupajući na našem festivalu, ali to mu je nekako postalo dosadno, samo pjevati i svirati, pa je onda došlo do tog prijedloga, ajmo mi napraviti nešto još pored samog festivala šansone, tako da je, evo, zahvaljujući dobrim dijelom i njemu, festival proširio svoja događanja i ne traje samo tu jednu večer kad je večer novi skladbi, nego imamo i likovnu izložbu tradicionalno, pa imamo i neka druga događanja kao što su okrugli stolovi, koncerti na manjim trgovima koje smo nazvali akustične večeri šansone, ali večeras smo ovdje da bismo evo uživali u još jednoj novoj izložbi. Brodovi su isti kao i ljudi, a o njoj će sigurno puno bolje i više reći sami. Evo, Igor. Hvala lijepo. Žao mi što sam malo više, iako nisam razočaran, domaća publika se odvikla od ovakvih izložbi, to je dokaz jer se ovdje nije baš godinama ništa događalo, ali dok sam postavljao izložbu, bilo je više ljudi je došlo nego, recimo, ne umanjuje vrijednost, hvala vam što ste došli, da nije onako, kako kaže ovdje, otužno. Ali nemojte misliti da je u Splitu bolja situacija ili nešto. Ljudi su opterećeni potrošačkim nekakvim mentalitetom i ako ne mogu odniti to doma ili ako i ne paše, onda niti se ne zabavljaju. Međutim, kultura je tako da je se ne može baš nositi svaki put doma, ni operu, ni dramu, ni koncert, nego nosi se dojam i ako vas mogu ja bar malo zabaviti da ova izložba vas malo oplemeni ili proširi ili je novotarija, bit će mi drago. Neću biti puno pametan, ovdje je trebao biti umjesto mene Don Anton Šuljić, moj prijatelj koji je starija nogu i on se sad radi u Premudi, evo nalazi se u ovoj kući, evo ovdje se nalazi u ovoj kući, evo ovdje. Zašto? To je slika Jakova Budeše, starog, dobrog umjetnika iz Splita, koji je umra, cijela ova strana, nažalost, je već umrla, dakle starimo i mi koji se bavimo s tim ponošću, ali su ostale poruke, ostale su slikari imaju sreće da kad umru živu i dalje, jer ih te slike čuvaju, taj uspomenski život je jači nego onako koji se odvija za života. Prije nego, Toma Bebić isto jedan enfant terrible, zanimljiv čovjek, poznavao sam ga šansonijer, kojega nije grad uopće razumio i smijavao, bio je gotovo redikul, a sad ga slavimo veličanstveno i svakom je na mjestu, ako su
bolje pročitali ove stihove, ja ih neću reinterpretirati, neću dirati u tekst Šuljića, jer je zaista i duhovan, i vrijedan, i zaista poprati ovo fantastično izložbu. Izložba je nastavila na najteži mogući način nastavila. Galeristi, to znači mog kova, idu od slikara do slikara i moraju znati sve ko ima kakvu pjesmu dobio. Dakle, morate znati koji je slikar radio u to vrijeme, koga je to zanimalo, zašto ga je zanimalo i koja ga je tema zanimala. I recimo ovdje mi se sad nametnija zaključak i ja sam svakako u prvoj toj sakupio za splitsku izložbu čak 80 tih umjetnika koji su se bavili s tim slikarstvom. Međutim, knjižica ovoga sadrži 24 stranice, 24, znači ne smo morali na 24, a Kastavca crkvica Svete Trojice može primiti samo 17 redova. Zašto 17? Jer je 17 pjesama. I bit će mi drago ukoliko iduće godine svaka od pjesama isprovocira jednu svoju sliku različitih autora, jer ako je već glazbolnika, pa iz toga proizlaze stihovi, pa je unikatna interpretacija, pa zna neko i zaplesa tamo na bini. Dobro bi bilo i taj likovni segment da se proširi da zaista bude multimedijalno. Neko ovdje priča polijart. Polijart je bio vrlo zanimljiva izložba. Prva izložba to je bila procesija, van nije moglo stati. Ljudi su atraktivni zato što je to bio Gobac, što je to bio Arsen Dedić, ali nisu oni ljudi koji ovi drugi slikari. I večera se nismo odrekli toga. Prvo bih pozdravio Sašu Jantoleka, on isto ima izložbu ove godine. On je jedini, trebalo ga ubiti da dođe u konkurenciju, ali nije on, hvala Bogu, živ i veseli me da ima jedan domaći slikar ovdje. To nije namješteno, nego jednostavno ta škola riječkog infantilizma sa Vojo Radojčićem i tako dalje, sve je vrlo zanimljiva i interesantna. Ja bih da reći, zna da je dala cijelom ton jednoj cijeloj toj regiji u tom slikarstvu.